Hvala najljepše kolega. Prije svega naravno pozdrav svima i zahvaljujem se na vašem dolasku na današnju tiskovnu konferenciju. Kao što je i rekao kolega Cvijanović u uvodu, ona je sazvana isključivo jer su se u javnom prostoru pokazale cenzurirane ili fabricirane snimke koji su imali za cilj, pa prije svega, difamaciju i na svoj vrstan način loše prikazivanje i sudačke organizacije i posljedično Hrvatskog nogometnog saveza, a sa predmetne utakmice Varaždin Hajduk. Mi ovaj događaj stvarno promatramo kao nezapamćeni pritisak na hrvatske suce, a i prije nego što krenem i ovako rekao bih i uvodno, i naravno odgovarat ćemo na vaša pitanja i prikazat ćemo određene stvari, htio bih naglasiti, dakle, da je sudačka organizacija potpuno neovisna i imamo potpuno samostalnost u donošenju odluka i u svom radu. Na predmetnoj utakmici, dakle, snimke koje su se pojavile u javnom prostoru, moram naglasiti da su od strane sudaca, odnosno sudačkih timova, u potpunosti točne i odluke koje su suci donijeli su točne i nijednom odlukom nije oštećen Hajduk. Ponovit ću još jedanput, jer mislim da je to najvažnije kad pričamo o nogometu i kad pričamo o sportu. Dakle, sve odluke koje su suci i sudački timovi na terenu za igru, na predmetnoj utakmici donijeli, su bile točne i nije oštećen nogometni klub Hajduk, hrvatski nogometni klub Hajduk. Molim da obratite pozornost. Zaustavi. Livaja je bio u poziciji, znači pomoćni sudac. Čujemo pomoćnog suca koji signalizira. Livaja je bio u poziciji. Pusti dalje. Zaustavi. Glavni sudac izgovara, priznaj gol pa ćemo pogledat. Znači pomoćni sudac mu signalizira glasovno da nalazi se u poziciji zaleđa. Što znači da je njegova odluka bi bila zaleđa jer se nalazi u poziciji. Međutim, glavni sudac mu daje uputu prije nego što je digao zastavicu, priznaj gol pa ćemo pogledat. Time naravno dokazuje svoje namjere. Jer uputa Komisije nogometnih sudaca je da u dvojbenim situacijama se pušta i on daje sukladno naputku uputu da pušta, odnosno da priznaje pogodak. A VAR će naravno utvrditi da li se ispravno postigao pogodak sukladno pravilima nogometne igre ili ne. Možemo pustiti dalje. Zaustavi. Dakle, ponavlja pomoćnik istu informaciju sa činjenicom da je on na terenu za igru utvrdio kako se po njegovom mišljenju radi o zaleđu, dakle poziciji zaleđa, samo u ovom slučaju sudac inzistira, dakle, svojom uputom prema sudačkom timu da podigne, odnosno da puste, da ne podigne zastavnicu, nego da se pogodak prizna, a da će VAR utvrditi da li je ispravnost pogotka nakon pregleda snimke. Pusti dalje. Zaustavi, molim te. Početak APP-a. Znači, provjeravaju sve ono što se događa i što prethodi postizanju pogotka, jer to je obaveza svakog sudačkog tima u VAR sobi, da provjeri da li su se prekršila pravila nogometne igre u fazi napadačkog posjeda koja je prethodila ili pogotku ili potencijalnom zaleđu. Molim te, pusti dalje. Dobro. Moraš 25 crtati. Stani. Naprijed, ajde naprijed. Dobro. Ako radi dok ja tog igrača, ali ja pa mi se uvijek. Naprijed. I daj ovo drugo zaleđe, da vidimo koje je veće. Drugo lijevo. Zaustavi. I to je uputa radi brzine pregleda snimke. Ukoliko VAR sudac vizualno utvrdi da se jedno, ako postoje dva ili više zaleđa, utvrdi da je jedno veće ili manje, ide se na odmah ono koje vizualno ostavlja dojam da je veće kako bi se smanjio
smanjilo vrijeme pregleda snimke, odnosno da bi se brže priznao ili ne priznao pogodak koji je postignut. Dalje. Ne, nije tu. Sad! Nije, to je dobro. Glava, noga. Da, ajmo prvo crta. Nađi dobar frame. Marina, zavina. Jako nam je kompleksno, morat ćete čekat, moramo crtat. Naprijed. E, je bio utjecaj? Naprijed, nazad. Po tebi. To. Frank nije bio utjecaj, nego igrač koji je odigrao glavom je bio možda u poziciji zaleđa, vidjet ćemo. To Avar priča. To sudac objašnja igračima na terenu za igru da je razlog zbog čega će eventualno možda čeka duže. Zaustavi, zaustavi. Važno. Ovo je rekao VAR sudac. Gledaj što ide u live. Jer napominjem ovdje vrlo jasno da ono što se isporučuje u live prijenos ne utječe VAR soba niti VAR sudac, nego isključivo Croatel koji prenosi utakmicu, odnosno produkcija koja pušta u etar snimku. Vidjet ćete na drugom primjeru zašto je to važno. Molim, pusti dalje. Dobro, ajmo sad daj mi jedinicu da vidim je možda drugi stoper, noga ili negdje drugi. Ali uvijek ga drži već. Daj da vidim. Zaustavi. Obrambeni onaj tamo da vidim. Tehničar koji govori ovaj ga drži već. Znači, dovodi do, u situaciju da dva igrača su u poziciji kažnjivog zaleđa. Dalje. Da. Da, taj obrambeni. Nemaš ništa. Dobro, daj peticu. Govori o drugom igraču. Sad premi sliku. I napravi malo... Zaustavi. To je ono što govori o drugom igraču, kad tehničar ga upozorava za igrača, da li ga drži, on govori nema ništa. Dalje. Je, brzi ćemo bit. Evo, samo me malo još... Malo zoom. Spremi sliku, ta slika ide van. Ajmo još jednom pogled... Zaustavi. Sudac je napravio izmjere zaleđe sa svim dostupnim kamerama i dao je uputu da to ide van. Mi dalje ne odlučujemo o tome da li je otišlo van. Dalje. Za svaki slučaj možeš pogledati. 25 igra. Znači, vrat. Ne, ne, Fran! Fran! Je, ne ti. Zaleđe. Zaleđe? Da. Zaleđe. Jer ta slika ide van, to tehničar pitao VAR suca. Zaustavi. Četvrti sudac viče faul, faul, faul. To je njegov dojam i njegova uloga je da daje informaciju sucu. A sucova uloga je da donese odluku na temelju svih informacija koje dobije i donese odluku koju misli da je točna. Idemo dalje. Ovo ga zoveš, da, da, da. Pa, vuče ga, vuče ga. Odite u kurac svi zajedno. Vrati sad. Zaustavi. Ovo je komunikacija unutar VAR sobe. Znači, a ono je Avar pitao, zoveš ga zato ako je povlačenje. Avar konstatira, jer je obaveza Avara kao pomoćnika u VAR sobi, da jasno, vizualno i glasovno akcentira određenu situaciju koju je nužno za pregledat. Budući da se ovdje radi o postizanju pogotka koja je započela akcijom potencijalnog prekršaja nad, u ovom slučaju, igračem Livajom, on ima obavezu da to akcentira. Znači, nije nužno da je njegova informacija točna, jer će se ona utvrditi pregledom snimke, ali je izuzetno važno da on to akcentira kao pomoćnik u VAR sobi kako ne bi slučajno se zaboravilo provjeriti fazu napadačkog posjeda. Dalje. Livajno. Dobro, dobro, dobro.
Šta si vidio kod Livaja, reci mi sad sve. Zaustavi. To je jedna od uputa. Da VAR sudac postavlja pitanje sucu. Što je vidio? Da akcentira ono što treba pregledat. Jer hipotetski, u nekakvim situacijama potencijalno kaznenog udarca, kad je dvojbeno da li je potezanje ili je prekršaj po nogama, nekad ako se fokusirate samo na potezanje za rame, možda, a niste se fokusirali na prekršaj po nogama, možete napraviti pogrešnu odluku i donest krivu informaciju sucima na terenu za igru. Dakle, ovdje je vrlo važno da je VAR sudac ponovno postavio pitanje sucu što si vidio. VAR sudac, pardon, sa terena za igru jasno akcentira, vidio sam povlačenje oba igrača međusobno. Idemo dalje. Sedmica mora ići u prijenos. Dok ne sedmica ne ode u prijenos, ne puštam ništa. Zaustavi. Ovo je informacija koju naglas govori VAR sudac, svjestan činjenice, da jedino što može dokazati da je on donio ispravnu odluku, jer je on utvrdio da se ovdje ne radi o prekršaju nad igračem Livajom, traži da neće se utakmica nastaviti dok se ne pokaže snimka 7 u prijenosu. Što je jako važno da vi svi koji gledate utakmicu u live-u ili na TV ekranima dobijete jasnu sliku zbog čega je jedan sudac odlučio da je pogodak ili poništiti pogodak zbog nekog prekršaja. U ovom slučaju inzistiranje VAR sobe je bilo vrlo korisno, jer nakon njegovog inzistiranja prikazala se kamera 7 i on je rekao nećemo nastaviti utakmicu dok se kamera 7 ne prikaže. Bili smo svjedoci da ponekad u nekim situacijama ono što ste vi imali isporučeno kao gledatelji nije bilo identično onome što smo mi pregledavali VAR sobi, a moralo bi biti. Jer upravo zbog vjerodostojnosti onih odluka koje donosi VAR soba i VAR suci moramo vama svima isporučiti. Međutim, mi na to utjecaj nemamo. Mi imamo utjecaj na ono što radimo i želimo da se prikaže sve ono što zbog čega smo mi donijeli odluku, ovu ili onu u VAR sobi. A ovdje je sudac u VAR sobi bio dovoljno koncentriran da inzistira da se prikaže kamera 7 koja je potpuno razvidno dokazuje točnost i ispravnost odluke suca u terenu za igru i točnu odluku priznavanje pogotka Varaždina. Pusti dalje. Sedmica dok ne ode u prijenos, pola sedmicu morate u prijenos. Ponavlja nekoliko puta. Čekam, ne ide dalje utakmica dok sedmica ne ode u prijenos. Očito, zaustavi, očito poučen prethodnim iskustvom da nije zadovoljan sa onim što je bilo isporučeno u prijenos utakmice, inzistira da se u ovom slučaju ovo prikaže baš onako kako je njemu bilo u VAR sobi za dokaz da se ne radi o prekršaju, odnosno da ne mora pristupiti nepriznavanju pogotka zbog potencijalnog prekršaja koji se dogodi u fazi napadačkog posjeda. Da, potencijalni kazneni udarac. Gledam unutra. Ode! Unutra! Ode! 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 Odgodi nastavak, kamar govori, odgodi nastavak. Odgodi nastavak. Žuti kartoni na Mihanović. Mihanović, žuti kartoni. Daj mi, evo, sedmicu daj. Jel igra u rukom, je? Aj naprijed, ajde. Ali to nije kažnjeno rukom. Zaustavi. Znači, zaustavi. U uvodu ste čuli sudac u terenu za igru, što mu je obaveza da daje informaciju u VAR sobu, jer suci s uvođenjem VAR tehnologije ne donose samo odluke, nego moraju i govoriti ono što su presudili i vidjeli. Zašto? Zato da jasno signaliziraju ono što su oni vidjeli zbog čega su presudili, jer VAR pregledom snimke utvrđuje da li je ono što je rečeno i što vidi na snimci identično. Jer upravo zbog toga on je naglasio guranje Pukštaša i nakon toga ruka. I nakon toga potencijalni kazneni udarac.
Napominje, dvije stvari. I ovi u VAR sobi, tim u VAR sobi i sudac na terenu za igru akcentira dvije potencijalne situacije koje je nužno pregledati. To je jedan dobar oprez i dobra komunikacija u kojoj je teško se može propustiti pogledat oba incidenta. Dalje. Zaustavi. Samo želim još jedan put akcentirati. Pogledajte koliko je puta sudac utakmice ponovio. Pogledaj ruku. Znači njegova želja je točna odluka i da se pregleda sve. Ukoliko se sudac u VAR sobi pogrešno fokusira isključivo na onaj potencijalni kazneni udarac koji nastupa prije, može zaboraviti detaljnom analizom utvrditi da li je potencijalna ruka. Sudac mu to naglašava i daje mu na određeni način dodatnu informaciju, provjeri obje potencijalne sporne situacije. Igranje rukom kažnjivo za kazneni udarac i prekršaj koji nakon toga potencijalno može nastupiti također za kazneni udarac. Idemo dalje. Jesi ti šta vidio tu? A mi samo žirno možda, ako je opće ruka, a ja i ruka... A start, ako starta ono... Ne, start je mogu, to niko i ne traže, ako opće ruka malo daće da starta, ali... Daj ruka, sa šestice ruka, sa šestice ruka. Samo ruka, da li je tiče ili je, to mi je, start mi opće biti. Ali ni ruka, ne mi... A ruka, čekaj, gledam. Ej, super, start. Čekaj, to je redno, ako je... Znači, ene, kako je, puti ga da ti... Ne, stani, gledam, ruka ima, ali ima ovaj pukšta s ruke njemu na leđima, kužiš me, i dolazi do nekakvog kontakta, to ništa, provjera završena. Hvala lijepo. Vidjeli ste koja razina stresa je i u VAR sobi i na terenu za igru. U konačnici ova komunikacija razvidno prikazuje u kojoj mjeri su suci i u VAR sobi na terenu za igru motivirani da donesu točnu odluku. Razmjenjuju informacije, bezbroj puta ponavljaju isto. Samo s ciljem da se ne propusti donesti ispravna odluka u ovom slučaju. Ljudski faktor, naravno, kao i uvijek, ima ovdje utjecaja. Međutim, želim akcentirati ove tri situacije koje su se pojavile u javnom prostoru. A u stvari su se pojavile montirane s ciljem da se na svojevrstan način, pa i uznemiri javnost, da se određene stvari događaju u hrvatskom suđenju na neprimjeren način, su potpuno neprihvatljiva i ova snimke ili ove snimke potpuno i audio snimke i video snimke potpuno demantiraju ono što mi želimo prikazati, a to je da je na predmetnoj utakmici donešena bilo koja odluka od ovih predmetnih i prikazanih netočno. Ali da ne pojavimo se ovdje sa samo mojim monologom i tiskovna konferencija nije ni predviđena samo da ja držim govor, pa naravno da ste slobodni u svakom trenutku postaviti pitanje. Ja ću odgovoriti na sve što vas zanima. Hrvatski nogometni savez, točnije predsjednik Kustić i izvršni odbor Hrvatskog nogometnog saveza, tražili su očitovanje sudačke organizacije i komisije nogometnih sudaca, ovdje prisutnih ljudi koje vidite, da se očitujemo predmetnim događajima kad je u pitanju točnost i ispravnost odluka. Mi nismo ti, sudačka organizacija nije ta koja će poduzimati određene aktivnosti kad je u pitanju istraga ili pravne radnje sa ciljem utvrđivanja odgovornosti zbog čega i od koga je iscurila snimka. Ono što ja svakako mogu reći da oni sigurno poduzimaju radnje i to će sigurno u daljnjim informiranju javnosti Hrvatski nogometni savez ili predsjednik saveza gospodin Kustić informirati vas sve o tome koje su radnje poduzete, ali ono što mogu sigurno reći da iz Hrvatskog nogometnog saveza i sudačke organizacije takve informacije nisu mogli izaći van. Jednostavno nisu bile moguće.
najvećeg hrvatskog igrača Luku Modrića i kad promaši 100%-tnu šansu i kad gledamo to doma, znajući da nas nitko ne snima ili ne sluša, sigurno nismo rekli o Mrvice, baš si promašio taj 100%-tni udarac ili tu 100%-tnu šansu, nego vjerojatno upotrebljavate neke izraze koje ne bi htjeli da se čuju vani. Pa s tim ciljem ja bih u stvari htio reći da ovi moji dečki ili naši dečki koji su upotrebljavali ovaj rječnik sigurno nisu znali da će biti pušteni u javnosti, da će novinar RTL-a ili Nove TV ili HRT-a ili bilo koje televizije ili medija postaviti pitanje i njima je sigurno neugodno zbog toga. Ali ljudi moji, ovo je životna komunikacija, ljudi koji pod ogromnim i neviđenim stresom sa željom da donesu ispravnu odluku komuniciraju. I to moramo priznati svi ljudski ako smo iskreni jedni prema drugima. Ako napadamo sudačku organizaciju ili Hrvatski nogometni savez sa nekim drugim namjerama, onda naravno da to neće biti slučaj. A u ovom slučaju, ako želimo biti pošteni, onda ćemo reći ovo je životna komunikacija ljudi koji su pod ogromnim stresom i žele donesti ispravnu odluku. Čisto da potvrdimo koji je sud konačni komisije o ove tri sporne situacije su utakmice Hajduk Varaždin. Ove tri predmetne sporne situacije, konačni sud komisije nogometnih sudaca da su sve odluke ispravne i točne i da ničim nismo oštetili HNK Hajduk. Kad je u pitanju pritisak na suce, ja sam u uvodu današnje tiskovne konferencije rekao da smatram ovaj objavljivanje, ovo zlonamjerno objavljivanje snimki isključivo najvećim i nezapamćenim pritiskom na hrvatsko suđenje, osobito zato što se tijelo izmanipulirati sa snimkama da se utvrdi kako smo mi oštetili jedan klub ili kako smo mi radili nešto nečasno. To nije slučaj i mi ćemo se znati od Hrvata ovom pritisku jer smatram da hrvatski suci vrlo dostojno sude i kvalitetom i angažmanom u Supersport HNL-u i mislim da i nadam se naravno da greške koje su naravno sastavni dio suđenja, tako kao i vani i svugdje u svijetu, tako i Hrvatskoj, će biti svedene na minimum i da naše odluke neće ni na koji način utjecati, osobito u borbi za titulu. Jer znamo i svjesni smo izazova koji je pred nama i smatramo da smo dovoljno snažni od Hrvatske tome i ovo prvenstvo završi tako da eto, na kraju prvenstva prvi ili titul odnese netko najbolji. Ova tiskovna konferencija je služila isključivo da skrenemo pozornost hrvatskoj javnosti, da mi ne skrivamo ništa, da smo transparentni i da ne želimo da fabriciranim i manipulativnim snimkama neko dovodi u pitanje sustav natjecanja ili rad komisije nogometnih sudaca ili sudaca na terenu za igru. Pa kako su bile lopte jednoj ekipi, tako su bile lopte iste i drugoj ekipi. Obaveza sudaca je da prije utakmice provjere lopte, osobito ukoliko je bilo i prigovora da se oni otklone, ali na toj utakmici kako su bile jednima lopte, tako su bile i drugima, pa ja vjerujem da bi neki od igrača prihvatili igrati sa manje nabumbanim loptama nego drugi. Dobro, tko uopće može, ima pristup tim snimkama i može ih pustiti van? To je samo, znači, u Hrvatskom nogometnom savezu ima jedna osoba koja ima, ta osoba je, točno se zna kad je bila na serveru i kad je skinula snimku i ona je apsolutno izuzeta iz mogućnosti da je distribuirala snimku, a svi ostali su ljudi koji su rade u Croatelu, ne?